Rekao sam mu, slušaj, vi ćete vjerovatno krenuti u to. Napravit ćete zločin, ali nećete uspjeti i bit ćete krivi. Kume, žedi! Moj kum, ću i se nažiti danas. Neba mi ću i se nažiti ja danas. Ja sam Njaza Duharkić. Imala sam samo 2 dana. Najmlađi sam logoraš u Bosni i Hercegovini. Zarobljena sam eksiljak. Ovo su isto izbjeglice iz Foče, iz Višegrada, kad su iz Donjih Ahmića krenuli da bježe prema gornjem dijelu gdje su i oni streljali.